Lijepo vas pozdravljam, hvala što ste se odazvali. Sazvao sam preskonferenciju s obzirom da je jučer izišla jedna vijest koja je uglavnom točna. Čestitam onima koji su je dobili prije vremena. Ja sam htio sutra imati preskonferenciju nakon predsjedništva i priopćiti sve ovo što ću vam priopćiti danas. Naravno ne u onoj formi i detaljno kao što će to sutra učiniti tajnik na sjednici, tajnik Sabora na sjednici predsjedništva Hrvatskog sabora, već ću dati one najvažnije informacije koje su bitne za preseljenje Hrvatskog sabora i koje sigurno zanimaju i naše građane. Dakle, točna informacija, Hrvatski sabor privremeno će se preseliti u prostore Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. To će se dogoditi u idućem razdoblju i mi smo u ovome trenutku u dogovorima sa predstavnicima Ministarstva obrane kako će taj proces teći. Kako je do toga došlo? Dakle, podsjetio bih na to da smo prvo formirali povjerenstvo u Hrvatskom saboru. Na čelu tog povjerenstva je tajnik Hrvatskog sabora jer je on formalno sukladno zakonu nadležan za te vrste projekata i za te vrste poslova. Tako da je formirano povjerenstvo koje je u ime Hrvatskog sabora raspisalo javni poziv gdje smo zatražili i željeli vidjeti postoji li interes da se na komercijalnoj osnovi osigura smještaj Hrvatskog sabora za vrijeme dok traje obnova naše zgrade. Taj javni poziv nije bio obavezan, dakle mi smo mogli ići u neku vrstu direktne pogodbe, ali da bismo otklonili bilo kakvu pomisao da je nešto netransparentno ili da nije u skladu sa zakonom, moralom i bilo čim drugim, išli smo naravno na javni poziv da vidimo kako tržište diše i ima li takvih zgrada i takvih prostora koji bi mogli uspješno nadomjestiti zgradu Hrvatskog sabora. Dobili smo dvije ponude, o tome ste već bili informirani. Međutim, nakon analize povjerenstva zaključeno je da niti u funkcionalnom smislu, niti financijski te ponude ne odgovaraju u Hrvatskom saboru i da ni jedna ni druga ponuda nije kvalitetna što se tiče onih zahtjeva koje kao Hrvatski sabor imamo. Važno je isto tako naglasiti da smo išli prema privatnim ponuđačima, dakle ne prema državnim tijelima, iz toga što smo željeli sve djelatnike Hrvatskog sabora preseliti onda u taj prostor. Zato smo i govorili o 7000 kvadrata i to je bila osnovna intencija zašto smo prvo gledali izvan državnih kapaciteta. I kako sam kazao, budući da nije ni jedna ni druga ponuda dobra, onda smo išli analizirati što nam nude državni prostori. Predstavnici povjerenstva obišli su zgradu nacionalne i sveučilišne knjižnice i Hrvatsko vojno učilište dr. Franjo Tuđman. Nakon analize procijenjeno je da ova druga lokacija je bolja za Hrvatski sabor i sam sam obišao taj prostor prošli tjedan i zaista mogu sa zadovoljstvom reći da ćemo tamo moći kvalitetno organizirati rad. Neće svi djelatnici Hrvatskog sabora moći biti u tim prostorima, ali sve ono što je vezano uz plenarnu sjednicu, dakle i glavna dvorana i dvorane za sastanke odbora, prostor za klubove zastupnika, prostori za predsjednike odbora, za predsjednika i potpredsjednike Hrvatskog sabora, za one službe tajništva koje su u funkciji plenarne sjednice, svi će moći biti smješteni u prostor vojnog učilišta, a službe kao što su kadrovska, računovodstvo, financije, sve ono što nije u funkciji plenarne sjednice, ostaće u zgradi u Demetrovoj ulici. Tako da, evo, tu odluku smo donijeli, potpisat ćemo ugovor s Ministarstvom obrane, neće biti, dakle, komercijalnih nikakvih troškova, kao što bismo imali da idemo prema prostorima koji nisu u državnom vlasništvu, uložit će se određena sredstva u obnovu nekih prostora, u prilagodbu nekih prostora koji su nama važni za rad Hrvatskog sabora
i očekujem da će sve biti pripremljeno i da će zastupnice i zastupnici budućeg saziva od prvog dana moći ići u prostor koji je, dakle, zgrada Hrvatskog vojnog učilišta, dr. Franjo Tuđman. Tu imam i sliku, donio sam jer sam vidio u medijima da su se pojavile neke fotografije vojarni, to su one starije zgrade. Ovo je taj prostor, dakle, to je vrlo moderna zgrada, ona je relativno nova, velika je i ova dvorana za plenarnu sjednicu. Imamo uvjete, dakle, i sigurnosti koje zadovoljavaju, tamo je i restoran kojim upravlja isto tako državno poduzeće Pleter. Postoji prostor za parkiranje, tako da mi se čini da imamo sve ono što je potrebno da bi Hrvatski sabor mogao kvalitetno raditi. Evo, molim pitanja oko toga. Ili idemo dalje odmah na druge teme. Ima i oko ovoga. Znači, koliko dugo onda planirate da ćete tamo biti i kažete treba prilagoditi, znači to je nešto što se stigne do idućeg saziva, ako možete objasniti? Da, sasvim sigurno. Mi ćemo već, kažem, ovaj tjedan, idući tjedan, dogovoriti sve s Ministarstvom obrane. Moraju i oni naći neke, u okviru tog kompleksa, zamjenske prostore za svoje djelatnike, ali to je čista tehnika i operativa i bit će sasvim sigurno sve spremno za iduću sjednicu, za početak novog mandata Hrvatskog sabora. Koliko ćete biti tamo, koliko će oni trajati obnova? Ovisi koliko će trajati obnova. Procjene su od 2 do 3 godine. Dakle, vidjet ćemo i kada se javni, odnosno natječaj će biti objavljen vrlo skoro za obnovu Hrvatskog sabora. Kad vidimo kakve su ponude, kakva je dinamika izgradnje, onda ćemo moći precizno odgovoriti, ali po ovim prvim procjenama radi se o razdoblju između 2 do 3 godine. Znači li to da se onda od svibnja tamo? To ćete nekog mlađeg morati prevariti. Zanima me još gdje idu onda ovi studenti, tamo su ili tako bili polazni? Ne, dakle, to je jako, jako velik je to kompleks i postoje prostori u razgovoru i sa čelnim ljudima vojnog učilišta. Dogovorili smo se da ćemo vrlo pažljivo to rasporediti tako da nitko ne gubi na komoditetu, onom nužnom koji mora imati, ali ima dovoljno prostora, koliko sam shvatio, da se i njihov rad nesmetano odvija, a i da Hrvatski sabor može tamo zasjedati. Ajde, može, evo još obnovu da završimo tu temu. Znači, kolika je bila cijena ovih ponuda koje su odbijene i koliko će financijski sad izlaziti trošak ovih prilagodbi novih? O tome ćemo razgovarati sa tajništvom Hrvatskog sabora. Dakle, sasvim sigurno je da nemamo više najam prostora. On je bio jako visok i za jednu od ponuda brojao bi se u milionima eura u te 2 do 3 godine. Toga sada nema. Koliko će točno biti potrebno za obnovu, ne mogu sa sigurnošću reći, to će pogledati i pregledati naše stručne službe, ali imamo predviđena sredstva za to. To će sutra tajnik tumačiti, dakle, ne bih ulazio sada u te detalje, sve ćete imati vrlo jasno i transparentno. Evo, samo još jedno kratko pitanje, znači, kad točno počinje preseljenje? I hoće biti organiziran možda neki obilazak za novine? Pa o tome sam razmišljao, ovo drugo svakako volio bih da vidite o kakvim se prostorima radi, tako da i sami steknete uvid u ono što smo odlučili. Vjerujem da ćete isto tako reći da se radi o dobroj odluci. A kada će točno krenuti preseljenje, ovisi o dinamici izbornog ciklusa. Mi pripremamo sve tako da u trenutku kada se donese odluka, krenu radovi na pripremi tog novog prostora. I samo još s obzirom da ste na vojnom učilištu, a evo jutro smo vidjeli u sabornici 5 zastupnika, hoće li taj jedno vojno okruženje pridonijeti bolje disciplini zastupnika? Ja mislim da to samo stranačka stega može regulirati, a vojno okružje možda u prvi trenutak će motivirati neka, a kasnije će to ovisiti o njihovom političkom angažmanu i voljnom momentu. Znači, to će biti jedan onako povijesni moment, znači idući zastupnik. Da, to je istina i vjerojatno onako malo je svima neobično. Ja sam dugo već više od 20 godina u politici i ovo je ipak bilo središnje mjesto hrvatskog političkog života. Nekako smo se svi na to navikli, sasvim sigurno i vi.
Međutim, moramo obnoviti ovu zgradu, ona je povijesna, ona je sada već dugo, dugo godina bez ozbiljnih ulaganja, potres je ju je znatno uzdrmao i morat ćemo jednostavno prihvatiti tu realnost da ćemo jedno vrijeme zasjedati izvan ove zgrade.